Evo, krenula nam je dakle, prva skupina. Naravno, ovdje nećemo znati točno ni konačan poredak, s obzirom da treba pratiti i prvu i drugu skupinu, pa kad dobijemo konačne rezultate, onda ćemo znati ko je tu zapravo najbolji. Ovdje je za sada da tu bordi štafeta Aska i štafeta Pajrova 1. Ovdje isto tako dobro stoji Dijana Zrinovac. Aska se dobro odvojio. Pajrova 1 na drugom mjestu. Dijamo tipu Zagran. Sada kreće 300 metara. Trebalo je biti izmjerena Ema Bukadin Zagran, Lara Topić za Split. Za Dinamo bi trebalo trčati Petra Tardelli. Idemo malo pljeskom dati podršku ovim svojim atletičarkama. Dakle, štafeta Aska i Jelena Tupriki vodeću poziciju, vidjet ćemo naravno i posljednjih 400 metara. Sa tuto Dinamo je trenutno se na trećem mjestu. Ajman 2 je na četvrtom mjestu. Treba pratiti zato semafor, danas je zadnji tajnik Dijana ovdje s nama. Pratiti semafor i vidjeti pobjedničko vrijeme štafeta i na koncu pratiti drugu skupinu pa ćemo tu vidjeti pobjedničko vrijeme štafete, zbrojiti sve rezultate zajedno i proglasiti tri najbolje štafete. I dalje poredak ne promijenje, dakle u posljednjih 200 metara štafeta, sada već 150 metara štafeta Splita u vodstvu, Agram je na drugom mjestu, vidimo na trećem mjestu. Idemo za završnicu opet pozdraviti štafetu Splita, Agrama, Dinama, Agrama 2 i 4, štafeta koja još dolaze. Da vidimo završnicu, će to biti 2.23.96, dakle to je pobjedničko vrijeme, to ćemo zapamtiti za drugu skupinu. Koja se polako strema, dakle druga skupina se na Istra, 1, Agram 3, Agram 4, Mladost, Dinamo Zrinjevac 2 i Agram 5, od druge do sve jedne štaze. Ali naravno, pratimo sudca, ono će vas povedati,